samo kratko možete predstaviti i što trenutačno radite? Reći. Može, može. Znači ja sam Dejan Gvozdić, porijeklom iz Danavara. U Al Dente sam evo, preko nešto više od 10 dana. Pod vodstvom Roberta Horvata. I trenutno radim karbonaru, radim amatričanu i radim ala verduru. Znači paštu sa povrćem, paštu sa rajčicom i guančalom. Guančale su vam svinjski obrazi, jel, tipa kao špek, ali puno rafinjenije, finije malo, jel, i karbonaru kao karbonaru. Dakle, čuli smo da radite svoju pastu, svoju tjesteninu, jel tako? Tako je. Ili možete samo kratko reći neki savjet, što je najvažnije pri pasti? Vlaga tjestenine, znači vlaga samog tijesta. To treba moći izbalansirati, znači kad se to izbalansira, možete dobiti super tijesto. Normalno, svježe tijesto se puno brže kuha nego već gotovo tijesto, ali isto tako što ljudi znaju zaboraviti, mislim zaboraviti, najvjerojatnije ne znaju, svježe tijesto ne može baš biti al dente kao kuhano tijesto, kao kupovno tijesto. Jer kupovno tijesto je ipak tvrđe i treba mu duže da se skuha i možete ga dovesti na taj neki polukuhani način do kojeg je teže doći sa već sa svježim tijestom, jer svježe tijesto već automatski nije na toj razini tvrdoće, tako da ga treba puno manje kuhat, ali isto tako je puno finije i puno je lakše, ne, sjedano želudac. Jel možete još reći neka jela koja ovdje u gornjoj kutini spremate, osim tjestenine? Osim tjestenine, radimo vam znači razne razne vrste salata, imamo dnevne ponude znaju varirat od mesnih jela do ribljih jela, znači tuna stejkovi, stejkovi sabljarke, znači T-bone stejkovi, ribajevi, svega znači, stvarno svega, tako da. Mislim da nikad vam neće biti dosadno, kad dođete svaki put možete probati nešto novo, pizze su također dobre, tako da, eto. Evo, s početak možete li nam se predstaviti? Ja sam Ines Karnić. Uh-huh. Ovoga, jel možete reći što radite konkretno u restoranu Al Dente? Pa znači vodnu pizzu plus odmoran sam za pizzu u projektu, smo napravili zajedno, radimo nešto novo što nije nikad došlo u Hrvatsku. Znači želimo nešto, da. Pa nikad nije kako se zove u Hrvatskoj došlo kao noti, mi smo stjeli nešto novo, stjeli smo biti drugačiji, radimo drugačije pizze, ne želimo biti dosadni koji svaki drugi restoran koji kopira jedan drugog, mi želimo nešto novo, želimo nove pizze, želimo uvijest nove pizze, tako da trudimo se da napravimo sve da smo drugačije drugi. Jel možete reći što je kanoto? Kanoto vam je podvrsta napolitane, znači to je nastalo od napolitane. A što je napolitana? Napolitana je vrsta pizza iz Napulja, a napolitana kanoto je podvrsta te kanote. Znači kanoto znači čamac na talijanskom, on je napuhani. Po čemu je onda karakteristično? Po tim debilim rubovima i drugačijom fermentacijom i većom količinom vodom gdje u napolitanu ide do 55%, a tu ide preko 70 ili 70% hidratacije vode, duža je fermentacija, drugačije se kompletno radi tijesto. Znači mi, koliko dugo se sprema tijesto? Tijesto se radi, mi radimo svoj starter, znači mi starter kako se zove radimo koji staje minimalno 16 sati, poslije toga kako se zove sa tim starterom radimo tijesto. I onda to tijesto kako se zove stoji preko 48 sati. Fermentacije. Jel možete reći koje vrste pizza imate? Koje vrste pizza? Imamo klasične i gourmet. Znači, fokusirani smo više na gourmet pizze, da izmislimo što više, da ljudi mogu uživati nekim novim izazovima na pizzu, da nismo dosadni, sad ćemo napraviti si, na primjer, kapričozu. Evo, mi smo bacili artičoke, ljudima se sviđa i pokušavamo sve napraviti ono što ljudi nisu probali, tako da mogu probati iz drugih krajeva svijeta ili od nas. Mm-hmm. Imamo nešto naš OPG i takve stvari, pokušavamo da bude sve svježe, sve. Znači, i radimo sa našima PIXSELL je iz Hrvatske, posebno dinama za nas, buratu stavljamo, bukvalu koji rijetko koja pizzerija uopće to stavlja, mi smo krenuli krema tom putu. Mm-hmm.
Dakle, svakako je najviše pažnje privukla vaša pizza s tartufima, jel' tako? Da. Jel' možete kratko reći kako se ona sprema? Mogu, nema problema. Znači, napravi se pire od batata sa tartufima. Poslije toga zapečemo. Završavamo sa kozim sirom od tartufa, granom padanom i svježim tartufom normalno pred gostom da vidi da je to svjež tartuf i da dožive neki doživlje da završavanje pice završi kod gosta. Znači tartufi idu na vrh? Tartufi idu na vrh, kad pica dođe na stol, mi ribamo ispred gosta tartufe, imamo posebnu zvoncu koju držimo tartuf i ribeš.